s problemom tretmana otpadnih voda. Postojeći kolektor, izgrađen 70-ih, ne može ispuniti potrebe grada, pa veliki dio zagađene vode završi u Morači. Time se, kako tvrde ekolozi, ozbiljno ugrožavaju okoliš i građani. Više detalja Milica Marinović. Život na obali Morače uz komšiju kakav je gradski kolektor za 85-godišnjeg Jovana Simonovića već godinama je, kaže, prava muka. Mnogo smrdi i to uvijek smrdi skoro svaki dan, a naročito noć. Ako bi se to makli, onda bi to bilo mnogo bolje. Ali izgleda kako je krenulo, neće to brzo. Mirisi su, kako kažu mještani, posebno nepodnošljivi ljeti, kada Morača presuši, a otvoreni bazeni kolektora isparavaju. O tome koliko su zapravo jaki neprijatni mirisi iz podgoričkog kolektora možda i najbolje govori podatak da su cijene kvadrata i izdavanja u njegovoj okolini znatno jeftinije, iako je riječ o novijem dijelu Podgorice. Kolektor je sagrađen prije 35 godina i projektovan za 55.000 stanovnika. Danas ih je blizu 200.000 u Podgorici. Dio komunalnih voda se prečisti u potpunosti, a ostatak samo djelimično, nakon čega se sve ispušta u Moraču. Postrojenje ne može da prerađuje industrijski otpad. To znači da je postrojenje nedovoljnog kapaciteta da na zadovoljavajući način prečisti sve komunalne otpadne vode koje na njega dotiču. Problem Podgorice su i prigradska naselja koja imaju septičke jame. Stoga su izgradnja nove kanalizacione mreže, kolektora i uređaja za tretman mulja prioritet glavnog grada, za koji se međutim godinama ne nalazi ni novca ni mjesta. Posljednji tender propao je zbog visokih cijena ponuđača, pa je pitanje kada će početi gradnja. Dokle god se ne zadovolje svi zakonski preduslovi, naravno ne može se ući u nijedan posao, pa ni taj. Ali sam siguran da ćemo na ponovljenom tenderu naći partnera koji će taj projekat realizovati do kraja. U opštini računaju da je za rješenje problema potrebno blizu 60 miliona eura, uključujući 20 km kolektorske mreže koja se završava ovih dana. Ekološka udruženja već godinama upozoravaju da nema mjesta čekanju, jer otpadne vode koje završe u Morači ozbiljno ugrožavaju živote građana. Bakterije će se naći u vodi, u zemljišta, a dalje također mogu da se nađu i u našim nizvodnim izvorima pitke vode. Iz toga razloga je vrlo hitno uraditi novi kolektor, novo postrojenje i naravno da to predstavlja jednu veliku prijetnju kako za same rijeke, tako da za ukupni naš slatkovodni sistem, ne samo ovaj konkretno koji ste vi rekli u Podgorici, nego i u Crnoj Gori. Gradnja novog kolektora samo je jedno od obećanja partija pred predstojeće lokalne izbore u Podgorici koji se održavaju ove nedjelje. Milica Marinović, Al Jazeera, Podgorica. Vrijeme za sport, Ibrahim.